na trenutak branitelja i građana grada Zagreba te im s dužim pijetetom odajemo počast. Neka im je vječna hvala i slava. Sljedećoj poziciji u južnokorejskom Pjongčangu, unatoč teškim životnim nedaćama, predanošću i profesionalnošću, dosegnuo je vrhunac sportske karijere, svjedočeći o neuništivom sportskom duhu hrvatskih paraolimpijskih sportaša. Ostvarila je niz zapaženih uloga od hrvatskih opera i humanitarnih radova.